Predsjednik vlade Andrej Plenković nakon Vukovara jučer je obišao i Požegu. Sastao se s predstavnicima grada i Požeško-slavonske županije. 15. županija koju posjećujem nakon što sam preuzeo dužnost predsjednika vlade sa ciljem da se neposredno informiram o ključnim prioritetima i izazovima koji su pred ovom slavonskom županijom. Interes vlade je kroz provedbu programa staviti naglasak na Slavoniju, poručio je premijer. Na projekt Slavoniju koji smo stavili kao prioritet i kad je riječ o demografskim pitanjima, novim radnim mjestima, ulaganjima u poljoprivredu, regionalni i ruralni razvoj, kvalitetnije prometno povezivanje koje je osobito izraženo ovdje u Požeško-slavonskoj županiji. Smatram da je to jedan od ključnih razvojnih ciljeva u sljedećim godinama i u radu moje vlade. Istaknuti su i projekti koje su na ovom području pripremili upravo s ciljem povlačenja sredstava iz europskih fondova. Mi od ovih mjera i dakle sredstava iz Europske unije očekujemo velike novce, mi smo spremni, imamo građevinske dozvole na razinama gradova i općina i sigurni smo da ćemo participirati u svemu tome i da ćemo povući jedan veliki dio sredstava gdje bi na taj način oživili i gospodarstvo, zaustavili iseljavanje, a to nam je u ovom trenutku najbitnije. Ono što mi je osobito bitno ovdje da sam razumio od župana i kolega koliko je važna Orljava, koliko je važan projekt akumulacije Kamenskog. Znamo da je ovo bilo područje, mislim, na cijelu županiju gdje su i poplave nažalost bile, prema tome vodit ćemo računa na razini vlade da se pomognu te aktivnosti i da se preveniraju buduće, naravno, i prirodne nepogode. Uz gospodarske teme nametnule su se i one koje se tiču ulaganja u drugu važnu razvojnu granu za Požeštinu, to je turizam. Od poduzetničkog inkubatora, trga Svete Terezije koji je završen, dovršetka glazbene škole, muzeja, čitavog niza drugih aspekata koji i Požegu i cijelu Zlatnu dolinu čine atraktivnom i u smislu turističke ponude, naravno brojnih vinskih cesta i poznatih vinarija koje ovdje postoje. Na taj način mislim da je ovaj dio Hrvatske prioritetan i vlada će u komunikaciji i sa županijom i sa gradom i naravno i drugim gradovima i općinama ovdje uz maksimalnu suradnju i potporu nastojati pomoći da se kvalitetni projekti adekvatno i financiraju. Obilazak županije ističe premijer, sondiranje terena za cjeloviti sastanak koji će se održati 19. prosinca sa svim županima. Cilj je koordinacija i izrada strategije za razvoj svih županija. Što se Slavonije tiče, cilj je prema riječima premijera jačanje gospodarstva, poljoprivrede, prometne infrastrukture te u konačnici zadržavanje ljudi i sprječavanje trenda iseljavanja.